Uz vrhunska vina i opuštajuće jazz note, u stupničkim dvorima zalazak sunca je ispraćen u istinski hedonističkom stilu. Ovo je druga godina da smo došli na ovu manifestaciju. Drago mi je da nas je napokon evo, poslužilo vrijeme da ipak dan izašao na lijepo. Prošle godine je bilo nešto malo manje ljudi nego što ove godine, međutim iz godine u godinu ta takozvana vinska scena u našoj županiji napokon izlazi na vrh. Ove je godine, potvrđuju organizatori, među pozlaćene redove vinograda došlo više posjetitelja nego onih prijašnjih, što ukazuje kako ovakav oblik zabave postaje sve više prepoznat. Ja mislim da je Slavonija i slavonska vina da su tek priča koja se treba otkriti jednoj maloj skupini ljudi, manjoj zapravo skupini ljudi, oni su već poznata kao vrhunska vina, ali ono, mislim da je najsvjetliji dani tek dolaze za Slavoniju i slavonska vina. Mislim da je ovo zapravo originalan koncept u Hrvatskoj i u tom smislu treba izreći svake pohvale organizatorima ovoga događaja. Upravo oni su put, čini mi se, da ta vinska kultura još više zaživi u našem kraju, u našem gradu, u našem ovom području u kojem mi živimo. Kvalitetna slavonska vina postaju sve popularnija među vinoljupcima, kako domaćim, tako i stranim. Mi prezentiramo danas vino Cabernet Sauvignon. To je ono vino s kojim se mi izričito ponosimo i to je vrhunsko vino iz 2019. godine. Zapravo na ovaj način mi prezentiramo svoje vino i pokušavamo dočarati onim istinskim ljubiteljima vina i onim hedonistima zapravo kvalitetu naših. Jedan od vinara koji je svoje nagrađivane proizvode predstavio bio je i Martin Grozdanović, dobitnik 5 zlata na ovogodišnjoj Orioviti. To su graševina, roze, Heron vino, Cabernet Sauvignon 21. godina, tako neko 3 etikete koje danas malo evo, predstavljamo. Meni je to posao, to mi je profesija, tako da uvijek imate nekakav utjeh da radite dobra vina na visokom nivou. Evo, za ovih svih ovih godina, zadnjih 5, 6, 7, 8 sam to uspjevao. Nadam se da će tako biti u budućnosti, ali konkurencija svake godine sve veća i veća. Orioviti postaje sve značajnija manifestacija, tako da moramo raditi sve bolje i bolje vina. Kako i na ovaj način mogu privući goste, ističu organizatori, potvrđuje činjenica kako su ove godine imali radionicu pod nazivom Graševina na tračnicama, a kojom su privukli posjetitelje iz Zagreba. Hedonizam je ovdje, hedonizam je u vinogradu, hedonizam je u Slavoniji, ali hedonizam u smislu ovoga zelenila, ove ljepote i mnogima još neotkriveno izvrsnih vina. Tu je glazba, tu je fina, urbana, lijepa jazz glazba, nagradni natječaj gdje potičemo naše posjetitelje da gledaju u vinograd, da gledaju lozu, da vide neki lijepi kadar i da dobiju nagradu na kraju. Osim toga imamo edukaciju, spojili smo puno stvari u jedno i mislim da smo privlačni publici. Posjetitelji su itekako imali izbora kada su u pitanju vrhunska lokalna vina. Ove godine evo imamo 5 vinara, to su vinari odnosno OPG Vučković, Vina Jakob, Vinarija Jurković, Galić d.o.o. i naravno Grozdanović vina. Prekrasna vina od bijelih, pjenušavih, crnih do roze vina, za svakoga ima zaista po nešto. Evo uskoro će biti i takozvani finger food, isto tako spravljen od lokalnih namirnica, tako da sve onako ukomponirano u jedan paketić. Upravo kroz događanja poput manifestacije pod nazivom Zalazak u vinogradu, cilj im je, ističu, privući posjetitelje na područje Južne Slavonije. Upravo to i moramo raditi i tome trebamo težiti. Kad smo već tu da promoviramo naš kraj u najboljem svjetlu, pa to je dakako i naša lokalna priča, naše lokalne namirnice, lokalna vina i na kraju krajeva ovaj predivni kraj. Mislim da nema ljepšega nego biti ovdje među vinogradima, zalazak sunca, poslije podne, predvečer, tako da evo, pozvani su svi da uživaju. S mnoštvom sadržaja u kojem su vinoljupci uživali, mnogi već iščekuju zalazak sunca u vinogradu i iduće godine.